Dobar dan svima, sve vas srdečno pozdravljam. Dakle, nastavljamo biti aktivni u novoj godini sa zakonskim prijedlozima. Dakle, često se može čuti kako oporba kritizira vladajuće, ne nudi rješenja. Dakle, mi smo i u prošloj godini uputili niz zakonskih rješenja, najviše amandmana na državni proračun, ali to nekako ostane van fokusa i javnosti i medija. I već nekoliko mjeseci obraćaju nam se obrtnici, paušalci. Mogli smo vidjeti i vaše priloge televizija gdje, ne znam, frizeri govore o tome kako su im porasle cijene nekakvih osnovnih materijala koji su im potrebni za obavljanje njihovog posla, a da je onaj prag za ulazak u sustav PDV-a ostao isti na 39.000 eura ili nekih 300.000 kuna koji je bio prije. I mi smo u razgovoru s njima shvatili da je zbog općeg rasta cijena potrebno povisiti taj prag za ulazak u sustav PDV-a. Kolega Troskot će obrazložiti ovaj naš zakonski prijedlog. Ja ću samo reći da će Most i dalje u fokusu svojih gospodarskih politika imati male obrtnike i poduzetnike, jer su oni kičma hrvatskog gospodarstva. Uostalom, podsjetit ću vas da je prvi potez koji je Most napravio pri ulasku u vladu, to je bio uvjet za formiranje vlade, bilo ukidanje poreza na ime tvrtke, jednog besmislenog poreza kojeg smo imali. On je ukinut. Danas ga se vrlo vjerojatno mnogi ne sjećaju, ali je opterećivao ne nekakvim velikim iznosom, ali je bio opterećenje za naše poduzetnike. Evo, kolega Trosko će predstaviti sami zakon, a kasnije smo otvoreni za pitanja vezano uz temu i izvan ove teme. Dobar dan svima. Ovo što je kolega Grmoja najavio, dakle, Most nastavlja sa svojim politikama koje će više biti u ekonomskom i gospodarskom smislu iću na ruku i poduzetnicima i obrtnicima za koje smatramo da su stvarno žila kucavica našeg gospodarstva i da su upravo oni ti koji najviše uplaćuju hrvatski proračun i koji su najviše lišeni korupcije ako se usporedi sa nekim državnim kompanijama. S obzirom da smo u zadnjih 6 mjeseci dobivali upite od naših obrtnika, pogotovo onih malih obrtnika i malih poreznih obveznika, da su stvarno cijene im narasle, najviše po pitanju recimo povećanja plaća njihovih kojeg su morali povećavati kako bi se uskladili sa inflacijom, te cijenom energenata. Odlučili smo se za zakonski prijedlog da se prag sa 39.000 eura povisi na 60.000 eura za ulazak u sustav PDV-a, čime bismo omogućili, dakle, našim obrtnicima lakše suočavanje sa cijelom gospodarskom situacijom. Dakle, 60.000 eura, ponavljam. Zašto 60.000 eura? Prije svega, otvoreni smo za raspravu oko tog praga, međutim, kada se uzmu stvarni troškovi života na mjesečnoj razini, kada se uzme na godišnjoj razini u zadnjih godinu dana, smatramo da je to razborit i razuman prag za naše obrtnike kako bi im se olakšalo sa troškovima i smatramo da je 60.000 eura razborit prag za ulazak u sustav PDV-a. Evo, toliko od nas. Mi ćemo nastaviti dalje predlagati i pomagati našim obrtnicima i paušalcima i malim poduzetnicima i mislimo da je ovo prvi korak. Evo ga.